9. rujna 85. u Zadru gradu rodilo se dijete iz mjesta gdje kamen i krš grade karakter, gdje za sve se pita i sluša se oca i mater i uvijek svome kraju zapjeva. Nije u šoldima sve, neka te tu kraj mene i uvijek tako krene. Sva u zlatu nek sjamati Dalmacija, sada za njega zna cijeli svijet da ponosna je njegova Kroacija. Rođen u mjestu koje nije za živjeti bilo lako područje, nego stoljubivo, opasno i opako. Od malena imao je svoje snove, nije bilo puno novaca na bacanje love. Sa djedom čuvao u kršu od vukova ovaca stado i snove dječačke djedu predao je u ruke rado. Počeo je rata džed, temelji stijena, ubijen mučki od ratnih hijena. Njegov idol, njegova hrabrost, njegova bol, al molio je Boga za oprost, ali kao da mu baciše na ranu sol. Osjeti se kasnije kad zabije svaki gol. Luka Modrić, kapetan iz snova, dječak iz Krša, legenda nova. S loptom u nogama kao da je rođen, do vrha mukom kamenjarom je vođen. Od Zadra do Madrida vodi ga put, zlatna lopta sjaji u vitrini, obišao cijeli nogometni krug. Bio je na probiju Hajduka, rekli su preslab je, malen je Luka. Al to je bio motiv, zapne jače, dok drugi spavaju on trenira i skače. Ne plače, jače, jače. Po snijegu, po buri, dok kiše padaju, veliki snovi nikad ne staju, golovi se nadaju. Dribling, potez, pas, kao dar, Luka Modrić nogometni car. S neba dar. U Dinamo stigao na malena vrata, uz Rimskom pokazao kao da je od zlata. Inter za Prešić, dirigent zbora, i Dinamo shvatio da ima majstora koji igrati mora. Otišao u Englesku na White Hart Lane, da vide što je nogometni gen. Genije sa loptom u nogama kao kralj, mislili su mnogi da to mu je kraj, ali on ne odustaje nikad, znaj. Englezi su rekli nema tempa sitanje, ali kad zaplesa u Londonu svima je jasno bilo sve da pitanje. Tottenham je vidio čudo na terenu, a Madrid ga tada zvao u svoju arenu. Luka Modrić, kapetan iz snova, dječak iz Krša, legenda nova. Na krovu svijeta sa svojom nacijom, ponos Hrvatske sa svojom generacijom. Ima Luka Modrić, kapetan iz snova, dječak iz Krša, legenda nova. Na krovu svijeta sa svojom nacijom, ponos Hrvatske sa svojom generacijom. U Rusiji kapetan, vođa i genije, na terenu je samo svoj, godine su samo broj, zlatna lopta. Dokaz da vrijeme nije prepreka ni granica, da tomu nije zadnja nogometna stanica. I u Kataru bio je nositelja, njegova je gesta, maestro odveo Hrvatsku do drugog, trećeg mjesta. Sada u Milanu, u gradu mode i snova, ali Luka igra kao da tek počinje sezona nova. Jer snovi žive